40 godina Nambuda u Hrvatskoj bio je dobar povod za trodnevno slavlje zaljubljenika u ovaj sport. U sklopu toga održana je međunarodna konferencija te predstavljanje knjige profesora Petra Turkovića, a šlag na slavljeničkoj torti bio je turnir najboljih svjetskih boraca Nambudo Super 9 koji je doživio svoje 13. izdanje. Da je Nambudo prekrasan borilački sport, borilačka vještina, to mogu i sam potvrditi jer sam ga ja trenirao od malena i natjecao se, pa sam tako malo i sukobio interesa, ali pokušat ću biti objektivan. A sada odmah pitajmo glavnog krivca za ovu obljetnicu veliku 40 godina i Nambudo kluba Gradec, koji je prvi klub i Nambudoa u Hrvatskoj. Koliko je lijepo opet organizirati ovako jedan veliki event? Pa eto, 40. obljetnica. Gradec je klub iz kojega je sve to skupa krenulo. Pre 40 godina puno uspjeha, između ostalih i tvojih, ali i svih drugih natjecatelja koji su gradili ovaj sport. A ovaj turnir, nažalost, 10 godina zbog financijskih poteškoća nismo mogli organizirati, ali eto, nakon 10 godina smo ga revitalizirali i ovo je sada 13. izdanje toga turnira. Imamo natjecatelje i goste iz preko 10 zemalja. Vrlo smo ponosni na to, sretni, zadovoljni i svi se dobro zabavljamo. Promoviramo Nambudo sport i nadamo se da će naši natjecatelji kao i uvijek ostvariti dobre rezultate na ovom turniru. Podsjetimo, Nambudo je sport čije tehnike vuku korijen iz japanskih borilačkih vještina. Nambudoke u svojim borbama koriste ručne i nožne udarce, bacanja te čišćenja. Uz borbe postoje i kate. One su skup unaprijed određenih pokreta, služe kao vježba, a mnogi ih nazivaju i borbom sa zamišljenim protivnikom. To je definitivno disciplina gdje se u principu znatno može razviti i motoričke sposobnosti i koordinaciju, naravno eksplozivnost kao nešto što je urođeno se također ipak može dodatno kroz programe treninga još malo dodatno naprediti i istrenirati, tako da jednostavno disciplina koja razvija kompletno kako djecu, tako i srednje uzraste, a naravno i stariji, odnosno svi koji se žele baviti. Recite nam malo kako je stanje Nambuda u Hrvatskoj, koliko ima mladih ljudi, natjecatelja, sportaša, kako izgledaju natjecanje? Pa u Hrvatskoj je Nambudo sport, ja bih rekao, još uvijek jedan od mlađih i manjih sportova, jer danas kad svi vole instant sportove, da ih brzo nauče, da se brzo mogu natjecati, onda su u prednosti pogotovo borilački sportovi koje ne treba puno trenirati. U Nambudovu školovanje jednog natjecatelja da bi mogao nastupati u tradicionalnim Nambudo disciplinama, Nambudo borbama, Nambudo katama traje dosta godina. Danas djecu priuči nekom sportu i zahtijevati od njih da treniraju 5, 6 ili više godina da bi se mogli na vrhunskoj razini natjecati je dosta teško. Međutim, mi smo ponosni ipak na to, ponosni smo što je visoka korelacija između treniranja Nambuda i uspjeha u školi, što su naši sportaši i vrhunski učenici i vrhunski studenti, mahom recimo reprezentacija Hrvatske danas, mahom su to studenti STEM predmeta, dakle u skladu i sa kurikularnom reformom. I na to smo jako ponosni, nas nema kao u ovim velikim borilačkim sportovima, nema nas na tisuće, međutim ima nas sasvim dovoljno da gradimo jedan mladi novi sport i da čekamo vremena u kojima će ovi borilački sportovi koji su nježnijeg karaktera i koji su manje brutalni, opet doći u modu. Kao što dolazi u modu i zdravo življenje i veganstvo i tako dalje, bavljenje sa sobom, tako se nadam da će i ovi borilački sportovi koji omogućavaju zapravo širokom spektru populacije da se njima bavi, da će opet doći u modu. Nambudo mladim ljudima daje sjajne temelje za život, uči ih radu, redu i disciplini. Osim toga, sjajna je početna točka ako se netko kasnije želi baviti drugim borilačkim vještinama. Treniranjem ovog sporta savladavate mnoštvo tehnika koje možemo vidjeti u karateu, judu, kickboksingu, što samo govori o raznolikosti ovog sporta. Karl je došao iz Sjedinjenih Američkih Država, bivši je sjajni natjecatelj i sudionik ovog turnira. Danas je ovaj sport vježbao u 40-ak zemalja svijeta, a i za ovu prigodu došli su predstavnici iz čitavog svijeta. I'm coming from, first of all, Africa, and in Africa I'm coming from Cameroon.
Dolazim iz Afrike, Kameruna, gdje se Nambudom bavi mnoštvo ljudi. U Africi postoji konfederacija Nambudo nacija i one surađuju po pitanju natjecanja, seminara i tako dalje. Drago mi je što sam opet ovdje nakon 1996. Ovo je sjajan turnir na kojem mladi natjecatelji iz cijelog svijeta mogu pokazati sve što znaju. I'm from Morocco. Dolazim iz Maroka. Kod nas je Nambudo prisutan od 1978. Ovdje smo došli na poziv naših prijatelja. Sudjelujemo svake godine, a turnir Nambudo Super 9 dio je krasne tradicije ovog sporta u Hrvatskoj. Najveći svjetski borci natjecali su se tijekom 13 godina, što je samo po sebi preporuka svima da dolaze i da budu dio ove divne priče. Iz Norveške došao je jedan od najboljih natjecatelja u povijesti ovoga sporta. My first competition was my first actually international competition was in Zagreb. Moje prvo veliko internacionalno natjecanje bilo je u Zagrebu i moje posljednje natjecanje bilo je u Zagrebu. Došao sam ovdje jer sam oduvijek volio duh ovog turnira, a i danas je veliko zadovoljstvo pogledati sadašnje svjetske zvijezde Nambuda na djelu. U podršci organizatorima pridružilo se poznato ime hrvatskog sporta. Nema manjih i većih, ima uspješnih i neuspješnih ili manje uspješnih. Nambudo je jedan od vrlo uspješnih sportova, borilačkih u Hrvata. A vidite i sami koji broj sportova ovih borilačkih ulazi u program primjerice olimpijskih igara i znači da puno ljudi se s njima bavi i u natjecateljskom dijelu i u rekreativnom i oni su sigurno vrlo zdravi za svaki dobni uzrast populacije. Održana je promocija knjige i velika konferencija međunarodna gdje su prisustvovali majstori Nambuda. Druga konferencija je bila izvanredno posjećena u hotelu Internacional, bila je puna dvorana, možda 100-tinjak ljudi, 10-ak izvanrednih predavača, vrhunska prezentacije, vrhunska predavanja, uživali smo u njima od medicine i primjene kardioloških saznanja u razvoju vrhunskog sporta i tretiranju vrhunskih sportaša do periodizacije dizajna treninga, pa i do nekih, ja bih rekao, više konceptualnih predavanja o Nambudovu i mjestu Nambudoa među borilačkim sportovima i naravno bili smo okrenuti budućnosti i gledali smo što nakon ovih 40 godina, kako u sljedećih 40 godina razvijati Nambudo i u Hrvatskoj i u svijetu. Da svoj narod Hrvat ljubi. Tijekom dana održano je natjecanje za mlađe uzraste, a na završnoj priredbi na red su prvo došla finala seniora i seniorki u katama te ekipna disciplina ove kategorije. U katama najuspješnija među djevojkama bila je Kjara Turković, a kod muškaraca Krešimir Major ispred Talijana Luke Auste i Norvežanina Frederika Hansena. Mi smo jedni od vodećih u svijetu, osvajamo uvijek odlična odličja, kao što je bilo na zadnjem prvenstvu u Indiji, svjetskom prvenstvu, gdje smo dokazali ponovo sa našim zlatnim i srebrnim odličjima. Reprezentacija je sastavljena od mnogih odličnih studenata u današnje vrijeme, tako da smo pomladili cijelu ekipu, a ostali su par starijih u reprezentaciji koji inače su lideri i vode reprezentaciju u bolje sutra. Jel? U pauzama između natjecateljskog dijela turnira mogli smo vidjeti demonstracije kako gostuju iz Wushua, tako i prikaz različitih disciplina Nambuda. Demonstracijsku formu treba dosta trenirati, zato što demonstracijske forme obično dođu nakon što su sve u svojoj vještini. Ima kategorija kata, kao i kate bez štapa, kate sa štapom i kategorija randorija ili borbe sa štapom, sa ovim dugim štapom kako ja imam. Znači 7 napada i obrana kao i što se radi bez štapa, tako radimo i kategorije sa štapom. Uvijek atraktivne borbe ostavljene su za kraj. Kod djevojaka najbolja je bila Norvežanka Linda Skarperud. U finalu je slavila protiv Marokanke Ajše Hafid.
U teškoj kategoriji kod muškaraca slavio je Marokanac Sadko Uni Sahaoel ispred domaćeg predstavnika Igora Vojvodića. Borbe koje su privukle najviše aplauza iz publike bili su one lake kategorije. Prvo je za treće mjesto naš Nikola Lovrić slavio protiv Marokanca Jasera Bogataje. Stvarno dobar oštaj sad poslije svega i to, tako da stvarno isplatio se cijeli trud, stvarno je bilo lijepo i... Napeto do kraja? Je, uvijek da. Težak protivnik? Je, stvarno jesu. Marokanci su općenito jako i dobri i jaki, tako da baš je bilo napeto i stvarno je bilo super. A onda su braća Major, Vedran i Krešimir borili se za naslov najboljega. Brat protiv brata, je li bilo popuštanje? Nije bilo popuštanja, borili smo se za ko će spavati u sobi večeras, ko neće, pobjednik dobiva krevet. Znači, ti si izgubio, jel? Da, ja sam izgubio. Kakav je osjećaj, sjajna borba, lijepi turnir na kraju? Da, sjajna borba, turnir je baš bio dobar. Trebalo bi to malo češće ovako lijepe turnire imati. Kako je tebi bilo boriti se protiv brata? Pa to je jedno jedinstveno iskustvo, nikad se nismo borili međusobno. Nadam se drugim borbama i da ću ja pobijediti koji put. Reš, na neki način možda i borba večeri, bilo je puno aplauza. Pa je, naravno, to smo i htjeli napraviti, jedan show, pokazati kako to braća Majori rade. Ovaj sport može biti zapravo i atraktivan. Da, naravno, atraktivan. To je i cilj da privučemo što više ljudi. I eto, nadam se još ovakvih puno borbi za finale, za zlato između brata i mene u budućnosti. Na kraju večeri sportaši su dobili zaslužena odličja, publika uzbudljivu sportsku priredbu, a Hrvatski Nanbudo savez vjetar u leđa za nastavak sjajnog rada i u nova 4 desetljeća.